Počinjemo sa okruglim stolom na kojem želimo vidjeti na kojem želimo vidjeti što i kako nadamo se nakon ove pandemije da je ovo pri kraju i da će završiti, kako se vratiti u normalu sa ekonomske i gospodarske perspektive, kako se vratiti u normalu sa društvene perspektive. Tu sa mnom početimo časni. Na svjetskoj razini i u Hrvatskoj, možemo reći koordinatorica, da. Branimir Perković, ekonomist, analitičar, stručnjak, komentator, i Felix Lukas, također ekonomist, u zadnje vrijeme jako dobar organizator teniskog turnira VTA, prvo na Bolu, na Braču u Bolu, a evo ove godine u Makarskoj, tako da ne moramo koristiti trajekte kad idemo gledati vrhunski ženski tenis. Kad je turnir? 30. svibnja do 5. lipnja, evo očekujemo vas, sve pozvani ste. Tako je, bit ćemo svakako. Pa evo, ja bih krenuo možda s Branimirom i pitanje, je li ova pandemija gotova, je li to pauza, ili se očekuje, ne znam koji, 5., 6., 7. val, ja sam prestao brojati nakon 3. Jesu li dva sljedeća tjedna ključna? Što nas očekuje, evo, ne znam, vjerujem da ti to pratiš koliko toliko, pa evo, kako se čini, je li to pri kraju ili je samo rat u Ukrajini zasjenio trenutno medijski sad taj problem? Pa dobro, to je više pitanje za epidemiologa nego za ekonomiste. Ja nemam pojma ili gotovo ili nije gotovo, će se neko sjetiti da je opet počela ili završila se. Međutim, ja vidim, mislim, već vidimo njene utjecaje na globalnoj razini koji nisu vezani za samu epidemiološku situaciju. Ja sam još tamo 4. mjesec 2020. kada je sve maltene počelo, kada je bila ono panika, prvi val panike i prvi val korone, kada su svi paničarili, oni koji danas su kao anti-koronaši, i oni su onda paničarili. Ja sam napisao da jedan tekst da bolest naravno će odnositi svoje živote. Aha. Ali gospodarska situacija, to je gospodarski nazadovanje, slom je malo preteška riječ, ali nazadovanje će isto koštati svijet ljudskih života i izgubljenih godina života i tako dalje. Nažalost, to se događa već. Mi prvi put u 2-3 desetljeća imamo porast pothranjenosti u svijetu, pogotovo u Africi, i to je tek početak, bojim se. Mi smo već izgubili cijelo desetljeće napretka u borbi protiv pothranjenosti u svijetu. To su podaci za 2020. Do ove godine je situacija samo može biti još gora, i do 2025. meni se čini da ćemo izbrisati 20-30 godina napretka u borbi protiv siromaštva, gladi i pothranjenosti. Imaju neke procjene koliko je svjetsko gospodarstvo košta? Pa teško je to staviti u brojeve, ipak je svjetsko gospodarstvo golemo i teško je da sad i kažem neki broj, to je toliko nama apstraktno da nema smisla uopće o tome. Hrvatska je, nažalost, iako se Plenković sada hvali da smo rasli prošle godine među najbržim imali rastama BDP-a u EU, to je čisto zbog toga što smo 2020. imali među najvećim padovima BDP-a. Jer naravno nama, nažalost ili na sreću, kako to tumačite, gospodarstvo ovisi o turizmu. A 2020. turizma maltene nije bilo i automatski je BDP Hrvatske pao 8% u jednoj godini. 2021. se turizam polako oporavio donekle, pa je naravno skočio nazad i BDP.
BDP ovako izgleda ljudima, ne znači puno, ali činjenica je da svi podaci, sva mjerenja pokazuju da BDP stvarno korelira sa kvalitetom života, sa bogatstvom, sa standardom, sa boljim zdravstvenim stanjem, dužim životom i tako dalje. Tako da to je jedan broj koji objedinjuje ono što se voli reći da nije materijalno, nego je konkretno, oko životnih stvari. Jel? Naravno, u ekonomiji se taj broj koristi zato što teško je sada svaku pojedinačnu stvar u životu vaditi i govoriti imamo li više veš mašina, imamo li više auta, to je zamorno. Onda se izvedi tako jedan opći pokazatelj koji stvarno, kažem, dobro korelira sa svim tim pokazateljima za koje se tvrde da nisu materijalni, nego su pitanje kvalitete života. I tako da, kada čujete na televiziji da je BDP pao 5%, 10%, to nešto znači. To nije samo broj, iza toga stoje stvarni utjecaj na život koji će se pogoršati. To je se vidjelo sad i kod korone, kada je u cijelom svijetu padao taj bruto društveni proizvod, i to je djeluje apstraktno na televiziji, kada vi to čujete, vama to ništa ne znači, ali iza toga stoji porast siromaštva, porast gladi, porast podhranjenosti, više nezaposlenosti, više porast cijena, naravno, pad školovanja, nažalost čak porast samoubojstava, jer je dokazano da postoji korelacija između porasta nezaposlenosti i porasta samoubojstava. Tako da iza toga jednog broja koji kao je apstraktan stoji nešto stvarno. Jel? I ekonomskih elemenata koji se događali u posljednje dvije godine, pa ćemo da malo prema budući. Pa ovako, ja ću se prvo osvrniti na to da zbog svog područja djelovanja mogu reći da nije još vrijeme post-covida, jer sam na području socijalne djelatnosti i još prilično jako osjećamo postojanje covida i praćenje Zavoda za javno zdravstvo i drugih institucija koje moramo pratiti i koje moramo slijediti. Tako da definitivno još nije kraj, još nije post-covid. Jedna od 12 točaka koje ću ja nešto izvući što se tiče Franjine ekonomije, što su mladi predložili, jer Franjina ekonomija, možemo reći, nije postojala uopće bez covida, tamo je počela pred covid. Osvrnut ću se na to da su istaknuli to kako nas je COVID jako usporio, cijelo gospodarstvo, sve međunarodne institucije pa nadalje dole, i dalo nam znatno na preispitivanje za čim hrlimo, za čime trčimo, šta je to bitno i evo koji je smjer, da koji nas smjer vodi tome da postavljamo vrijednosti materijalne ispred onih koje su ipak vrijednije, one koje predlaže socijalne nauk crkve, koje zauzima Franjina ekonomija. I mi uz ovo sav svoj rad, evo i ti sa svojom udrugom, pokušavamo, znači, postaviti te stvari u neku korelaciju, jel? Odnosno da se osmisli jedna bolja, jedna ekonomija koja ima dušu, na što nas poziva Papa Franjo. Ako se možeš kratko samo osvrnuti kako je pandemija utjecala na sport, ti se u tenisu, to dosta pratiš, bilo je dosta napeto, čini mi se, ovo ljeto u Australiji. Kako je cijela situacija utjecala na sport, a onda ćemo možda i o ekonomskim elementima. Pa sport je možda bio i pogotovo tenis, evo vidimo da u svakoj krizi nekako tenis kao sport bude najistaknutiji, što ima definitivno i dobre i loše strane. Nažalost, u zadnje dvije krize, evo aktualna, ajmo reći, što je kolegica rekla, što uvijek traje ta pandemijska, u malo manjem je sada fokusu,
ali tenis je jako osjetio, pogotovo jer to nije sport u kojem sportašice i sportaši imaju plaću neko mjesečnoj ili godišnjoj razini, neku fiksnu, nego što se kaže imaju pay per performance naknadu, ovisi o njihovim rezultatima i nastupima. Onda ako tih nastupa nema, nema plaće, nema, i ovo što je kolega spomenuo, znači desilo se zaista situacija da su neke tenisačice koje su možda top 300 na svijetu morale tražiti neko zaposlenje u nekom lokalnom dućanu ili nešto, da čisto da imaju neku dnevnu zaradu, što je nevjerojatno za jedan sport koji je treći po snazi u svijetu, koja je to jedna industrija samo u Americi od 6 milijardi dolara, i da imaš situaciju gdje ti, ne znam, top 300 tenisači ne mogu preživjeti. To je generalno bio problem tenisa, ali u pandemiji je otkrilo se sve te mane koje postoje tu zadnja tri desetljeća i koja se razvijaju, gdje sve veći broj tenisača nema priliku za imati dobru kvalitetu života, neku dostojnu, ajmo reći normalne mlade osobe, što je nevjerojatno, ako si vrhunski u nečemu, trudiš se, ulažeš, radiš 7 sati, imaš situaciju da oni ne mogu pokriti svoje troškove, putovanja, treninga, trenera, nekog normalnog života. I ono, zaista je pandemija puno toga otkrila, ali još uvijek se nije našlo neki konsenzus oko rješenja. Znači, čak su počeli neka nova natjecanja, neka nova pravila igre se otkrivaju. Traže se neke promjene, ali nikakve strukturalne se ne događaju. Ako gledamo, ono, sport je nekako, pogotovo kao tenis, tradicionalna neka djelatnost u kojoj se promjene dosta sporo događaju. A što se tiče, ajmo reći, evo, nas isto osobno, mi smo 2020. godinu kao turnir otkazali tu manifestaciju, iako smo imali dozvolu da se održi. Prošle godine smo održali bez prisutnosti publike, ali je bilo jedno od najuspješnijih izdanja po međunarodnom riču, pa i po, ajmo reći, nekim ekonomskim učincima, jer smo minimizirali troškove, nije bilo nekih popratnih zabava, aktivnosti, tako da se dalo nekako vratiti u kolotečinu već 2021. i pokazalo se da postoji pozitivni učinci svega toga, jer konkretno naš event je u predsezoni, pa je tim ubrzao, ajmo reći, početak same turističke sezone na otoku Braču. I evo, osobno kao organizator mogu reći da zaista sam puno toga naučio, recimo, u vremenu krize, i da će se događati, em što su se dogodile neke stvari koje su za nas sve bile jako čudne i nepomljive, da ćemo biti u situaciji da nećeš iz Kaštela moći doći u Solin, i tako, što je bilo nevjerovatno možda prije par godina da ti neko priča, rekao bi, šališ se. Ali, nažalost, mislim da nije kraj tim našim čuđenjima i što se zbiva i što će se još zbivati. Ajmo pogledati sad za budućnost. Pođet ćemo s tobom s najbližom budućnosti za mjesec dana, malo više. Turnir s publikom, popratni ovi elementi, zabavni, predsezona, počinje. Pa evo, pratimo mi u biti, moram priznati, čak i prošle godine stožer civilne zaštite Republike Hrvatske je dao dozvolu i da je mogli su imati publiku i tako, ali do neke mjere, ali VTA kao svjetska teniska organizacija imala stroža pravila zbog toga što te tenisačice dolaze iz 30 zemalja, putuju, kreću se, htjeli su zaštititi lokalno stanovništvo i ugled kao organizacije. Ove godine nemamo praktički nikakvih limita, izuzev, zato jer većina tenisačica je i cijepljeno i popratno ovi, to pratnja osoblje, tako da što se tiče samih zakona i nekih dozvola, nema limita, očekujemo dosta i zabavnih aktivnosti, i dosta programa i edukativnoga, i Makarska prvi puta će ugostiti VTA turnir nakon 15 izdanja u Bolu, zaista očekujemo jedan uspjeh, ali evo, imamo sada jednu novu situaciju koja je opet rat u Europi i ta pandemija također ne mislim da je skroz završila, nego se sad trenutačno primirila. Kao što smo mogli pratiti prošle godine, dolazi na turistička sezona i ljeto je, toplo je, ljudi su vanka. Mene jedino strah, ja se nadam, inače sam optimista i nadam se da će se to primiriti, da će ta korona nekako opet ostati među nama, ali ne više kao neka bolest koju se bojimo, koja će uzrokovati toliko patnje, i da će se ljudski organizam
nadam se, priviknuti evo, i na taj virus, ali evo, strah me što će se desiti u rujnu, u listopadu, da li će opet, kada prođe ta sezona i kada dođe zima, da li ćemo opet imati neku situaciju, jer, evo, spomenuo je kolega Branimir, zaista psihički je jako teško i to vidiš, pogotovo na mladim ljudima, evo, kako smo ono, u sportu u većinu si, s ljudima koji još uvijek se traže nekako, mlada ekipa traže neki svoj životni put i imaš situaciju da par godina jednostavno ne znaš gdje si. Evo, tako da, ali trebamo gledati optimistično u budućnost. Kratkoročno mislim da će biti izdrživo, da će biti dobro, ljeto je pred nama, mi u Hrvatskoj opet ovisimo o turizmu i svi će gledati kako tu turističku sezonu odraditi što bolje. Ali evo, dugoročno i mi trebamo kao država neka bolja rješenja i neke strukturalne promjene koje se pokazalo da se ne događaju kod nas kao ni Europsku uniju, evo što je sad možda neka druga tema. Da, ako možeš mikrofon dati Branimiru, ovo što si rekao, niko ne zna što nas čeka na jesen, čitao sam neke ljude iz struke kažu da bi promijeniti odnosno prema COVID-u, u smislu odnosa prema gripe, da će postati jest sezonska bolest ili sezonski virus. To da nije gotovo vidimo i u Kini, na primjer, gdje se događaju strogi lockdownovi, zatvaranja, prekid komunikacije, robe, ljudi, usluga i svega, što ima onda povratno reperkusije na čitavi globalni ekonomski sustav. Pa evo, ako možeš reći, Branimire, kad je u pitanju Kina i ovo što se sad događa u Kini, ta zero covid strategija, koje bi stvari istaknuo koje najviše štete međunarodnom gospodarstvu? Pa danas živimo u svijetu koji je hiperpovezan, nije čak ne povezan, ali hiperpovezan. U smislu da kada se dogodi nešto na jednom kraju svijeta, to ne samo da će se prebaciti na drugu kraj svijeta, nego će to već, dok se prebaci na drugu kraj svijeta, biti još pojačano efekt, taj negativni efekt. Tako i u Kini, lockdown doveo naravno do zatvaranja mnogih tvornica, ljudi su ne praktički, nego doslovno zatvoreni u kuće, zakucani prozor navodno i tako dalje. Gospodarstvo je stalo, a Kina je neformalna tvornica svijeta, proizvodi najviše dodane vrijednosti u proizvodnji industrijskoj, izvoznik veliki, tako da sve što se dogodi u Kini, kad se Kina zatvori, zatvara se cijeli svijet. To je, a već imamo problem, znači, rasta cijena. Znači, zatvaranje Kine, znači manje proizvoda, a manje proizvoda diže cijenu proizvoda, a već cijena proizvoda raste. To je samo, samo se multipliciraju ti inflacijski efekti jedan za drugim. Dodatan problem je to što Kina kao izvozni hub iz kojeg ide svakodnevno na stotine brodova kontejnerskog prometa, sada je tamo stalo začepljenje, znači brodovi su čekaju utovar, istovar i cijeli biti svjetski, cijela svjetska trgovina, prometni pravci su začepljeni. Stali su jer u vremenu do prije COVID-a, kada su počele sve te rošade, kada je počelo ih zaustavljati, pa onda otpuštati svjetsku trgovinu, pa onda stavljati ograničenja, dvije godine ludnice da više nisu znali di šta kako, doslovno su gubili kontejnere, nisu znali, zametili bi ih u nekoj luci u Africi, Kini, ne bi znali gdje su. Jer je do COVID-a ta svjetska trgovina bila stvarno toliko dobro uigrana, uštimana, da je to funkcioniralo, ne znam kako bi to prikazao, kao švicarski sat. Znači, to je bilo jednostavno toliko dobro povezano, toliko dobro uigrano da je sve išlo bez problema, čak kad bi se pojavio neki manji problem, ne bi bilo ništa dramatično. Međutim, dvije godine lockdowna, zatvaranja putovanja, prizemljenja zrakoplova, kontrola, ljudi koji obavljaju taj pomorski prijevoz većinom, zatvaranja luka, naprimjer Kina je prošle godine znala zatvoriti cijele luke, i to velike izvozne luke, zbog par slučajeva zaraze od radnika u luci. I napravite to
nekoliko desetaka puta, to će stvoriti ogromne probleme. Tako da situacija je sada kaotična i samo dodaje na već postojeće, kažem, efekte koji dovode do inflacije, rasta cijena. Inflacija će malo kasnije, što nas eventualno čeka, ova zatvaranja i mjere, pogotovo u Kini, kako imamo medijski izvještaj koji su dosta strogi, dosta utiču na psihološko duševno stanje čovjeka, pa evo sestra, je moguće staro normalno ili nas ova jednostavna kriza i pandemija naučila nekim stvarima koje ćemo na drugačiji način raditi, pogotovo kad je pitanje ekonomije i gospodarstvo. Ono što ću pitati, koje to jasne upute ili smjernice Pape Franje kroz Franjinu ekonomiju možemo ponuditi hrvatskoj, europskoj, globalnoj ekonomiji, jer na kraju Franjina ekonomija je globalni svjetski pokret, što ona može ponuditi svijetu kad se jednom ili naviknemo na COVID ili kad ga stvarno riješimo kao problem? Vratit ću se na onaj problem što je kolega spomenuo, šteta psihe. Jako je bolno i opipljivo to i to je prvi pokazatelj koji nam govori o tome da se ne možemo vratiti na staro normalno nikako i ne bi bilo dobro. Znači da ne bi ništa naučili iz ovoga što se dogodilo u ove dvije godine i više. I sad, Franjina ekonomija kao jedan model koji želi dati dušu Franjina ekonomije je baš i u ovom problemu COVID-a naša jedan prostor veći za djelovanje, jer upravo udarila je COVID pandemija na one temeljne vrijednosti Franjine ekonomije, znači priliku za zajedništvo, zabranila na nje da dolazimo jedni do drugih na puno osobnijim razinama, kamoli ne na ovako stručnim, kamoli globalnima, koliko god je to bilo moguće kroz svijet interneta. Dalje, pristup potrebnima, siromašnima, bilo u fizičkom, bilo u duhovnom ili duševnom smislu i brigu za stvorene. Znači, jednostavno nas je blokirala na razne načine, ali ta blokada nas je dovela do traženja novih putova kako tome prići, kako rješavati te probleme. Evo, cijelu zajednicu Franjine ekonomije je isto tako totalno preusmjerila COVID pandemija na jedan globalni pokret, a na početku je mislio biti samo jedan susret, jedan event od 6 dana. Međutim, dogodila se totalno jedna druga putanja. Bogu hvala na tome, jer je dogodilo se toliko toga dobro na hrvatskoj razini, a i na svjetskoj naravno, u 12 jednih područja koja su i daleko sežna, od financija do okoliša i do menadžmenta, dakle, zadire daleko. Povodom toga, Papa Franjo u suradnji sa svjetskim ekonomistima dao je prostora po ideji ovoj mladima, onima koji se tek trebaju educirati, onima koji trebaju tek doći na neke pozicije uprave, vladanja u budućnosti, da se educira u jednom novom duhu. Znači u jednoj novoj ekonomiji koju treba izgraditi, ucijepljujući ove vrijednosti. Znači zajedništvo koje će biti fokusirano na sve ono što je stvoreno, odnosno okoliš, odnosno čovjeka prvenstveno. E sad, više nego što težimo promjeni ekonomije, mi se moramo prvo fokusirati na osvještavanje toga da kultura oko nas je prilično greza. Greza je zato što je osjetljiva za druge i to nas poziva da živimo u ekonomiju kao služenje. Možda to prilično zvuči nemoguće, ali u ekonomiji ili u poduzetništvu više nemogućnost daje prostora procesu procjene rizika. A kod nama, koji smo na temelju kršćanstva, rizik ne bi trebalo ništa predstavljati nemoguće, odnosno opasno, jer radimo zajedno s providnošću. Tako da nema prostora panici nikakoj. Ako naravno radimo uz ono u šta vjerujemo, u šta želimo da to bude. E sad, isto tako mi moramo mijenjati svijest o potrebi
promjene, radikalne promjene ekonomije. Znači jednostavno nismo svjesni da ona je u biti jako štetna i da treba je ucijepiti sa vrijednostima koje daju čovjeku prostora. Možda je previše priče o ljudskom kapitalu, odnosno ulaganju u ljudski kapital u zadnjih desetljeća, kod nas nešto manje naravno, mi kaskamo, ali s kojim ciljem? Evo, zašto se ulaže u ljudski kapital? Je li to zbog čovjeka samog ili zbog ipak na kraju kraja većeg profita? Evo, ima tu toliko diskusije, toliko se toga treba prokomentirati, preusmjeriti, osvijestiti iznad svega sa nekim novim procesima edukacija, koliko korektivnih, toliko i preventivnih. Tako da nas čeka stvarno puno posla. Ja bi rekla jednu, evo, dvije rečenice koje su mladi na susretu 2020. koji je bio online, nekolicina njih se skupila u Asizu zbog koordinacije, znači predložila svijetu uz tih 12 točaka, odnosno smjernica. Ja ovo moram citirati jer jednostavno njihove riči ne mogu svojim ričima, odnosno to su naše riči, jer 500 mladih je to iznijelo. Pa kaže ovako: sve ovo što mi već živimo na našem poslu i u našim načinima života tražimo znajući da je jako teško i vjerojatno mnogi smatraju kao utopiju. Mi zapravo vjerujemo u proroštvo i zato možemo tražiti opet i opet. Jer ono što se danas čini nemogućim, zahvaljujući našem trudu i našem nastojanju, sutra će biti manje nemoguće. Vi odrasli koji držite uzde ekonomije i poduzeća, napravili ste puno za nas mlade, ali možete još više. Naše vrijeme je preteško da ne bismo tražili nemoguće. Imamo povjerenje u vas i zato vas tražimo puno. Jer ako tražimo manje, ne bismo tražili dovoljno. Presilne riječi, ali opet puno entuzijazma, pune hrabrosti, ja bih tako rekla. Tako da evo, čeka nas puno u radu Franjine ekonomije, pa vjerujem da će druge institucije takako prepoznati ovaj pokret vrijednim da bi ulazili u suradnju s nama, kako je već krenulo, evo, trudimo se, ide naprijed, pa evo, zaključujem toliko. Felix, ne znam jesi čuo za to, ali u jednom intervju Papa Franjo rekao da ova ekonomija ubija, misleći na reći, ova iskrivljenja neka koja se događa i na globalnoj razini gdje se grade neki monopoli koji nisu opravdani, gdje se posao dobija posredstvom korupcije i sličnoga. A ovdje sad smo od sestre čuli da mladi su odvažno i hrabro artikulirali neke ideje. Što se tebi čini sa pogledom, ne znam, sutra pratiš i financijska tržišta i ekonomiju globalnu i hrvatsku i europsku? Jel se čini da je izglednije da ćemo nastaviti s tom ekonomijom koja ubija ili će ova kriza i pandemija protresti čitav međunarodni sustav, da se neke stvari poboljšaju? Pa ja, izvrsno je prasta i pitanje i tema i mislim da je jako važno da se počne ozbiljnije razgovarati ovim temama koje je Papa Franjo započeo evo prije par godina, ako se ne varam, ali je izjavio također jednu dobru paradigmu, kapitalizam s ljudskim licem. I to mislim da, evo, mene kao kapitalista koji je poduzetnik u Hrvatskoj, to na neki način motivira i uljeva neku nadu, ali ako ćemo sagledati realno, za bilo kakvu dobru promjenu ili strukturalnu promjenu potrebne su radikalne mjere. I čak evo u izjavi mladih koja je stvarno dobra i snažna, osjeti se i doza političke korektnosti koja je jako aktualna i u mom poslu, pogotovo kad tražiš sponzore i to je jedan međunarodno sportsko natjecanje, moraš biti, znaš da uvijek je bolje nekako ići nizlaku za dobiti neki rezultat, ali ako zaista želimo promijeniti, a to je iz kapitalizma koji ubija, koji je, to nije sad neka ideja koju mi ovdje ili subjektivni doživljaj naš, nego je to činjenica, znači pokazuje se da je porast, ja ću reći konkretno ovo u industriji sporta, u industriji tenisa, porast anksioznosti i depresije je eksponencijalno rasla u zadnjem desetljeću. A nikad više novca nije bilo, recimo, na nagradnim fondovima. Jednostavno je nepravedna raspodjela tih sredstava,
Gleda se sportaše kao proizvod koji je nebitan, znači više se ne gleda niti jedan suživot. Imate situaciju da na velikim turnirima poput Grand Slamova imate taj, mi zovemo VIP ili Players Lounge, gdje obitavaju sportaši sa svojim menadžerima i gdje niko s nikim ne razgovara, znači nemaš osjećaj uopće da si u sportu, a sport je uvijek povezivao i bio nekako preslika društva i kaže se da je sport odraz nekog društva, a ono što mi vidimo sada da je naše društvo zaista kod tih socijalnih vještina dosta toga propatilo i na najnižim granama u ovom mom evo, relativno kratkom boravku na ovoj planeti, da jednostavno stvar se smanjuje i ide niže i niže. A vezano za sad ekonomske aspekte, što je desilo se i sa pandemijom i sa sada ovim ratom u Ukrajini, moglo se čak i predvidjeti neke situacije, da će negdje taj neki balon prsnuti, jer s početkom pandemije su analitičari, makroekonomisti, kolega Branimir će to bolje od mene možda znat prenijeti, ali sigurno je bilo da će doći do redistribucije svjetskog bogatstva i na nižim razinama i na većim makroekonomskim razinama, i što se pokazalo, znači nažalost pokazalo se da bogatiji su postali još bogatiji, da sirotinja je postala još siromašnija, da se sve više zatvara pristup tom kapitalu koji je rezerviran samo za neke. I međutim, evo, ja osobno vidim priliku svemu tome, vidim priliku za promjene, jer smatram da ovaj sustav neodrživ. Znači, ekonomski sustav kakav ga danas imamo je neodrživ. Ja neću ulaziti sada u to koliko su pojedine države u dugovima i zbog čega se došlo do ove situacije rata u Ukrajini i koje će posljedice svega toga biti. Ali zasigurno su sve te odluke i ponašanja i političara vezana uz utjecaj koje pandemija napravila. Spomenuli smo Kinu, ali gledamo kako su se neke druge države nosile. Ili gledamo što se u Hrvatskoj evo, događalo za vrijeme pandemije. Nažalost, mi nismo niti jednu ozbiljnu reformu napravili koja će ostati tu nakon. Bile su mjere koje su nekako ljudima olakšavale neki trenutačni učinak, kratkoročni. Ali dugoročno opet imamo situaciju da se nalazimo u jednoj naizgled bezizlaznoj situaciji, jer nedavno smo imali i popis stanovništva koji je pokazao da u zadnjih 30 godina Hrvatska je izgubila milion ljudi i to je za neku veliku zemlju jedan ozbiljan broj. Za nas je, kad gledamo koju ekonomiju, To je neodrživo. A onda i opet kao društvo, da su recimo moji roditelji bili u boljoj društvenoj situaciji, gdje su imali, mogli imati više prijatelja, više druženja, više izlazaka, ne znam, veću mogućnost za neki društveni probitak. Nevjerovatno u današnjem svijetu koji toliko ide napred, ili što je evo malo prije spomenuto, ta hiperpovezanost, a ljudi se sve više osjećaju i usamljeno i nesretno. Ja kažem, evo, jednostavno što vidiš da imaš situaciju gdje zdravi ljudi, sportaši, gdje je statistički pokazano da je porast, znači, anksioznosti, depresije u jednom eksponencijalnom rastu i u brojevima koji su bile prije kao neki primjer i iznimke, sada je to pravilo i to se pokazalo, pa imate, ne znam, evo, Naomi Osaka koja je otvoreno govorila o tome, najbolje tenisači svijeta koji zarađuju milijone, pa i Novak Đoković koji traži neke svoje također društvene neka rješenja. A evo kad smo spominjali i evo, katoličku crkvu nekako i kroz ove razgovore, postoji neke dobre stvari. U SAD-u, s obzirom da organiziram međunarodni event, pa sam često u komunikaciji sa ljudima iz cijelog svijeta, imate situaciju da se u SAD-u recimo mnogo ljudi okreće prema katoličkoj crkvi. Znači, ljudi traže neka rješenja nekako da prežive ove krize koje se jednostavno redaju jedna za jednu, a po aktualnoj situaciji i po odlukama koje se donose vidimo da na mikrorazini, recimo meni može event ove godine, ja vjerujem da će biti uspješan i da će meni biti osobno dobro, ali također vjerujem da za hrvatsko društvo da će situacija biti teža, jer imate, evo, daću jedan banalan primjer.
pričamo o ekonomskoj perspektivi općeg dobra. Kod nas dolaze na naplatu, sad da li je to, ja ne mogu znati, taj podatak nemam, da li je to zadnjih, ne znam, 30 godina ili zadnjih 100 godina, ali ono što moje mišljenje osobno, i volio bih da me neko uvjeri suprotno, je da u Hrvatskoj mi nemamo osjećaj općeg dobra, nemamo osjećaj za opće dobro, to opće ne postoji. Znači, evo, mi smo iz Kaštela i u Kaštelima se radi nova marina, još se nije otvorila, već je sve išarano. Znači, nema opće, to je nečije, neko je to napravio, nije moje, neću se ja tu šetati, moja djeca ili roditelji. Također, evo recimo naš turnir u organizaciji sudjeluju volonteri, imamo iz cijele Hrvatske, ali evo, kad spominjemo Split, ti iz Splita, iz Dalmacije pogotovo, nema šanse da dobiješ nekog volontera koji će sad doći nešto dati svoje vrijeme besplatno, jako teško, znači i u malom broju. Jer je to, šta ću ja sad, zašto? Nas je to je turizam i želja za profitom, jer u tih, ne znam, par ljetnih mjeseci ugrabiš što možeš i to se osjeti, posljedice toga se osjete i na ekonomiji i na društvenom životu i jednostavno ono što kažu, ne znam, Amerikanci, taj well-being je sve niži i niži i radikalne mjere, znači potrebno je da se možda, evo, meni bi se još više svidilo mladi koji su rekli no, super poruku, da su rekli niste učinili dovoljno za nas i niste uopće učinili, ne, možete još više. Niste napravili ništa, nama je ovog trenutka, mi nemamo temelja kao što su imali naši roditelji da imamo neki stabilan život. Sad jesu li krivi mladi, da li su krive društvene mreže, da li je kriva politika, sad su to neke razne ove teorije i teme, ali situacija je, pogotovo u malim zemljama koje su, vam reći, s tradicionalnim vrijednostima, se može točno to osjetiti. Evo, recimo, u Hrvatskoj se zaista može fizički opipat uza sve to naše, recimo, i rast BDP-a proteklih godina, znači ne govorimo sada, ali nekoga standarda da ljudi imaju nekoliko vozila u svom voznom parku gdje imaju svi smartfonove, osjećaju se beznadno, pa neko se odseli, neko ostane, bude frustriran, traži izlaz u nekim drugim možda i porocima i tako. To su sve posljedice te ekonomske paradigme koja je ne ide za čovjeka, nego je apsolutno čovjeka ne priznaje kao dio te strukture, znači čovjek kao osoba, kao neka individua ne postoji, znači se... To si spomenuo i u sportu, gdje vidiš da se na vrhunske sportaše gleda kao neki izvor prihoda, a ne kao osobu koja ima neke svoje potrebe, mora uspostaviti neki socijalni kontakt s drugim, a s druge strane si misli da je to točno, barem za hrvatsko društvo ili ovdje kod nas u Dalmaciji, da ljudi nemaju odnos prema općem dobru ili osjećaj za opće dobro, to što si rekao, dogodi se neka nova fasada ili neki most i odmah grafiti, odmah, što može biti lijepo, ali u većini slučajeva nije, nego je neka škribotina koja je bez veze. A sad, ja bih rekao da je to više posljedica tog materijalnog blagostanja u kojem živimo mi u našem društvu i da zapadna društva koja uživaju znači nikad bolji društveni ekonomski standard jednostavno ne prati dovoljan napredak ovih moralnih kategorija ili društvenih normi, nego jednostavno smo pripušteni nekom individualizmu, relativizmu gdje pod navodnike ništa nije sveto i onda se nema osjećaj prema nečemu što bi trebalo biti zajedničko opće dobro. I čini mi se da nas ova kriza nije tome naučila, iako je postojali su ti neki elementi u medijskim narativima koji su išli prema tome, treba zaštititi ljude, čovjek je najvrijednija, najvažnija stvar, vrijednost koju imamo i mislim da su zato ljudi pristajali na ove sve mjere koje su bile nekad i smiješne, nekad i jedna u suprotnosti s drugom. Sad imamo rat također. Opet tu vidimo neke naznake da bi se moglo nešto promijeniti, ali Branimire, ovo što nas čeka kad je u pitanju inflacija na globalnoj razini izgleda dosta zabrinjavajuće i nekako se barem meni čini kad sam gledao situacija kako je, nemamo nekih rješenja na vidiku. Kako se tebi čini? Ja sam prvo vratio na ovo pitanje općeg dobra, je li danas bolje nego što je bilo prije.
Pa da navedem neke podatke, vi slobodno provjerite kasnije jesam u pravu ili lažem. Znači da do prije dvije godine, to jest praktički do prije korone, stopa apsolutnog relativnog siromaštva u svijetu je padala zadnjih 30 godina, stopa gladnih je padala, stopa pothranjenosti je padala, broj obrazovanja žena i muškaraca, pogotovo žena, je raslo u cijelom svijetu, prosječno trajanje života je naraslo za 10 godina, stopa smrtnosti novorođenčadi je pala u cijelom svijetu praktički, danas ste došli u situaciju da je stopa smrtnosti novorođenčadi u najsiromašnijim zemljama na svijetu manja nego što je bila prije 150 godina u najrazvijenijim državama na svijetu. Nasilje, ako pogledate dugoročni trend za njih 100 godina u velikom padu, u to uključuje i ratove i sukobe među ljudima jedan na jedan, znači kriminal je u padu. Tako da previše je toga neutemeljenog pesimizma da sve ide gore. Ne, kad pogledate podatke, u biti sve ide bolje. Stvarno, na globalnoj razini stvarno sve ide bolje. Nema, teško ćete naći jedan podatak na globalnoj razini koji vam pokazuje aha, ide sve gore za njih 10 godina. Nema ga. Ogroman pad gladi i dapače UN je imao svoje milenijske ciljeve koji po pitanju gladi. Prošle ciljeve je svijet ispunio prije planiranog roka. Kažem, COVID je preokrenio tu situaciju i poremetilo se puno toga s COVID-om, ali svijet stvarno objektivno ide sve bolje i bolje. Možemo mi sada ovdje diskutirati o tome je li psihički ljudima ide bolje i tako dalje, ali ja mislim da je podatak da ima manje gladnih na svijetu i sa moralne strane, i sa duhovne strane, i sa materijalne strane, dobar podatak. Tako da malo previše crno mi gledamo da sve ide na gore. Ne, sve ide na bolje. Ali dobro, ljudi uvijek gledaju, uvijek je najgore. U svakom dobu je najgore. Ali da se vratimo na inflaciju, mi sada stvarno imamo situaciju u zadnje tri godine da neke stvari koje su do sada išle odlično, sada su se preokrenule. Jedna od tih je inflacija. Inflaciju je Zapad, SAD, Europa zaboravila kao faktor. Znači, ona nije postojala na Zapadu kao u Jugoslaviji ili kao 90-ih u Hrvatskoj. Ljudi su sad zaboravili što je to, što dovodi do toga. To je dovodilo do toga da prošle godine, prije nego što je inflacija već povećala se, su neki ekonomisti, čak već onako ljevije neke orijentacije, govorili da je inflacija dobra za radnike, da će ona podignuti plaće radnicima, da će radnicima biti bolje. Međutim, zaboravili su spomenuti da inflacija jede realnu plaću. To jest, ako plaća raste 10%, a inflacija, to jest rast je 15%, vama plaća manje vrijedi. I to se događa od kraja prošle godine, je realna plaća i u Hrvatskoj u padu, to jest, ja mislim da je u siječnju čak bila na nuli, nije bilo ni rasta ni pada, ali u prosincu prošle godine je bila u padu, realna plaća u Hrvatskoj, u SAD-u već pada već mjesecima. Tako da to bi gledao očekivati, kako raste inflacija, da, rastu i plaće, ali plaće nikad ne rastu dovoljno brzo da bi nadoknadile rast cijena. I to se događa. Ovo je sada nova situacija, kažem, razvijenom svijetu, jer on se u njoj nije nalazio inflacija. Trenutno su stope inflacije najveće u 40 godina u SAD, u Velikoj Britaniji 37 godina, u Njemačkoj od ujedinjenja. Tako da su ljudi jednostavno zaboravili što to je inflacija, što to znači, što je taj rast cijena. Dok smo mi u Hrvatskoj imali to iskustvo hiperinflacije, jako visoke inflacije u Jugoslaviji, 90. godina u Hrvatskoj ranih, tako da mi smo svjesniji od njih što se događa i koje su opasnosti toga. Kada će to sve završiti? Pa kada odlučimo. Jer problem sa inflacijom je u jednom trenutku je borba protiv nje jako skupa. U smislu da ako se sada želimo boriti protiv inflacije, to jest ako središnje banke, država žele boriti protiv inflacije, moraju podignuti kamatne stope, a dizanje kamatnih stopa smanjuje gospodarski rast. Tako da je to jedan trade-off između inflacije i gospodarskog rasta. Ako ćete se boriti protiv inflacije,
morate smanjiti bar kratkoročno gospodarski rast, što opet političarima ne ide na ruku, jer političari moraju dokazati da su oni u svoje 4 godine ostvarili neki rast. To je sada problem, najavljuje su centralne banke, Europska centralna banka, Engleska centralna banka i Fed u Americi najavljuju da će početi borbu protiv inflacije. Sada je već su malo zakasnili, trebali su već krajem prošle godine krenuti, međutim do tada su bili minimalizirali problem, govorili da problem ne postoji, da će on nestati samo od sebe. Da, je to sve pretjerano, ali eto, problem je tu i sve je veći. I sada su najavili da će početi boriti se, ali cijena toga će biti pad gospodarskog rasta i rast nezaposlenosti. Kako je situacija s Hrvatskom u kontekstu pristupanja eurozoni, ja mislim, iduće ljeto, jel? Da, Hrvatska kao jedna mala, otvorena ekonomija je izložena u smislu da ne vrijede iste zakonitosti za SAD i za nas. SAD može samostalno raditi neke stvari koje će funkcionirati, jer to je de facto kontinent država. Ono što god naprave unutar svojih granica, to će ostati unutar njihovih granica manje više. Hrvatska ne može se oduprijeti vanjskim utjecajima. Jednostavno premala i preizložena, preotvorena da bi mi mogli biti samostalni da se odvojimo od Europe i od drugih država. Tako da, s obzirom na to, mi događanje u Hrvatskoj ovisi o tome što će se događati u Europi. Europa je do sada bila manje sklona priznavanju problema inflacije od jednog Feda u SAD-u ili u Engleske središnje banke. Međutim, i njima je došlo do glave da ne možeš vječno stavljati ruku ispred očiju i praviti se da problema nema. Problem je tu, treba ga početi rješavati. Što se više odugovlači s tim rješavanjem toga problema, to će lijek biti skuplji, teži, bolniji. Jer, kažem, borba protiv inflacije dovodi do, to jest instrumente koji se koristi će dovesti do pada gospodarstva i rasta nezaposlenosti. Ali je to nužno da bi se inflacija riješila, jer ako se kada na konto toga da ne želimo da raste nezaposlenost, ne želimo da uspori gospodarstvo, ostavimo inflaciji da naraste još dalje, ona može prijeći u 20-30%. Hipotetski, di ona postaje puno, puno veći problem nego je sada, a onda je lijek još skuplji, još teži. Tako da ne postoji dobro rješenje, postoji samo gore, loše i još gore. Da, nažalost. Sestro, Franjina ekonomija nije trebala biti neki globalni pokret, ali evo, Bogu hvala, dogodilo se tako i ima u više zemalja i ja mislim na svim kontinentima mladih osoba koje su uključene. Pa to, iako je to globalni pokret, on je bitno lokalno nekako utemeljen i želi se pružati ljudima na lokalnoj razini alate i mehanizme, znanja, da se bore i sa nezaposlenošću i sa nekim održivim zelenim rastom i ekonomijama. Možda za kraj samo ono, strukturu možda tih sela ili villages, koje su točno teme i što se može implementirati ovdje kod nas u Hrvatskoj i dokle smo mi u Hrvatskoj sa Franjinom ekonomijom došli kao nekim alternativnim modelom ovoj ekonomiji koja ubija. Tako je, evo, samo iz starta Franjina ekonomija je u svijetu skupila oko 2000 mladih iz 115 zemalja. Kasnije sam malo taj broj izmanjio i raširio jednu ruku kako je to išlo naprijed. Uglavnom, osnovni koncept je bio podjela na tih 12 sela, villages ili tema ekonomije, koji su ujedno u svojim nazivima kontradiktorni. Na primjer, ja sam bila jesen član financije i čovječanstva. Znači, moraš se zapitati čemu se radi. Management i dar, ugljikov dioksid i nejednakost i tako. Znači, jednostavno provocira, naziv sam provocira, odnosno zahtjeva od tebe da pristupiš s jednim velikim pitanjem, temi u kojoj jesi, u kojoj živiš, u kojoj se razvijaš.
Znači, evo, kud se usmjeravaš? Prije samog eventa 2020, znači tog globalnog događaja, jer nismo bili u mogućnosti biti u Asizu, oni su došli na ideju da bi bilo dobro da se u svojim državama organiziramo i bar mi koji smo prisutni iz Hrvatske nađemo se u jednom gradu da bi mogli evo, biti to zajedništvo, živiti ga, slaviti ga i onaj biti povezani sa Sizan. Tako su nastala ta čvorišta ili hubovi, njih oko 40 u cijelom svijetu, gdje smo se isto tako uživo uključivali u program u Asizu koji je trajao 3 dana. U međuvremenu smo mi isto tako u Križevcima se našli u centru koji drži ekonomija zajedništva, odnosno Fokolarini, i 3 dana smo paralelno s globalnim programom imali hrvatski program. Evo, baš razvijajući tu misl o hranjenoj ekonomiji, odnosno davajući ono što smo mi kroz rad u toj globalnoj sferi, jel, u tim globalnim selima uspjeli ostvariti, odnosno da ovdje su došli naši projekti i na kraju grada povežemo što to Hrvatska ima i gdje se to Hrvatska razvija. Prilično je intenzivna bila prošla godina za naše čvorište, bilo je dinamično dosta, 100 ljudi nekako se više manje aktivno ili neaktivno uključilo sam taj program, pa smo imali neke webinare, redovite informativne sastanke, odnosno rasprave, pa smo zajednički pratili EOF School, odnosno to je globalni jedan program bio sa raznih strana ekonomskih stručnjaka koji su izlagali, odnosno više razmatrali i raštanjivali ono što su ta sela pojedina donijela. Tako da, evo, mi se već 2 godine rastemo polako i pokušavamo se, integrirati u programe koje nude neka sveučilišta ili udruge i ne znam, provodili smo neke programe financijskog opismenjavanja, evo to je nešto što sam ja prenijela iz svojeg usmjerenja i rada u meselu u financijsko čovječanstvo. Tako da, evo, danas smo tu nekoliko nas i bit ćemo ovih dana, pa vjerujemo da će se tako ovo doprinijeti hranjenoj ekonomiji, odnosno i mi rastu naše čvorišta u samoj Hrvatskoj. Da, Felix, mislim da se i možemo složiti, ja i ti, znači ne želimo biti pesimistnim načinom, globalno stvarno stvari idu bolje, pogotovo još prije pandemije, ali iako se nama lokalno, pogotovo u Kaštelima, čini da to ne vidimo baš izravno, ali svijet je hiper povezan, znači utječe sve jedno na drugo, međunarodne institucije nastoje definirati određene smjerove kretanja, ekonomskih, financijskih, gospodarskih, što lokalno mi možemo, evo, kao jedna mala Hrvatska, kao buduća članica eurozone, ako ćemo ići još dalje kao Dalmacija, što možemo mi napraviti da ekonomija promijeni to lice i da zadobije ljudsko lice? Pa možemo puno, mislim da to je bit, da ne može se desiti ništa strukturalno ako čovjek sam ne vidi da jedino način na koji se može djelovati je da sebe i svoju okolinu tu užu ili malo širu na neki način ne promijeniš, ali da daš svoj doprinos. I sad se možemo vraćati filozofski, ne znam, do Marka Aurelija i tih nekih temelja življenja i kako čovjek može utjecati. Da radiš svoj posao najbolje što možeš i da ga radiš pošteno, ispravno i da time ostvariš neko svoje ostvarenje ili samo aktualizaciju po Maslowovoj hijerarhiji potreba. I ja bi se složio da svijet ide u svemu po statistički gledano, da je apsolutno ovo što je kolega Branimir rekao, čak se ne bi složio s tobom da Kaštela kad gledaš sad kad šetan jučer, pa to nekako čini mi se, pa lipše, pa i kava i sve skupa, ali čovjek kao individua, znači opet statistički gledano, porast depresije, porast anksioznosti, porast korištenja tableta, ljudi uza sve to blagostanje, što ja ne bih nazvao blagostanje, ali recimo te statističke i to bogatstvo pokazuju sve veću nesreću. Ti imaš ono što se možemo složiti. Pa ljudi se sve manje i manje smiju, ljudi se manje pozdravljaju na ulicama. Opće dobro
ne postoji, to je činjenica. Znači, ne samo po tome što smo ispunili grafite. Ja kažem iz prakse, evo konkretno, jer radim jedan društveni event koji odnosi se na da imamo volontere. Neke države, sad smo ispunili kapitalističke države, imaju puno bolje, recimo, ne znam iz kojeg razloga, nisam sad dovoljno to ulazio u tu temu, ali evo Velika Britanija, znači imamo Wimbledon. Evo, sad je aktualan, baš jučer je desila se nam, mogu reći, polupovijesna situacija, ali Wimbledon je nacionalno blago Velike Britanije. Imaš situaciju da umirovljeni liječnik ili pred mirovinu volontira, vozi goste, vozi tenisačice besplatno tih 20 dana, jer njima je to ponos. On kaže, ja ovako vraćam svoju državi. Država sa najvećom stopom volontiranja i doniranja u svijetu je jedna na među top 3, čini mi se SAD. Upravo to. Sama na svom razinu 150 neka, ali SAD je neka bastion kapitalizma, ima ogromnu stopu volontiranja i doniranja. Da, apsolutno. I sad, evo, ja sam recimo živio 2 godine u Americi, ali nisam znao moram priznati da nisam znao ovaj podatak i super je, ali ono što mi je bilo interesantno, mi kao studentu koji je došao raditi, onako, ostvariti neki američki san iz Kaštela u New York, i vidio sam da tamo ima jedan sistem gdje ne moraš ti voliti čovjeka do, ili možeš ga da pače i imati, ne gajiti nikakve simpatije za njim, ali ako, recimo, Branimir doprinosi našem zajedničkom poslu, ti radiš sve da on još više, jer ako on raste, rastem ja. I oni ne gledaju tu neku, ajmo reći što mi kažemo, humanu, nego gledaju ako je njemu dobro, dobro je meni, pa i meni dobro. I gledaju takav jedan vid kapitalizma koji funkcionira. Zato Amerika, recimo baš kad sam bio, bila ona kriza 2008, 2009, 2010 sam bio. To je jako brzo prošlo. Znači, 2009 se još ljudi su spominjali, 2010 niko nije više pričao o nekakvoj krizi. Kod nas je tek došlo, pa je trajalo, pa stegnimo remenja, ovo ono. A evo, Wimbledon sam spomenuo isto jučer, naime, imali smo svjetsku konferenciju direktora svih teniskih turnira, jer je Wimbledon donio odluku da zabrani nastup ruskim i bjeloruskim sportašima. Ta odluka je u potpunosti politička, znači nema veze, vezana je za trenutačni rat u Ukrajini, je došla vlada Velike Britanije i rekla to tako mora biti, znači niti želja bila Wimbledona kao organizatora. I to je donesena bez ikakvog, znači jednostrano, ikakve komunikacije, i sad se cijela svjetska udruženja našli u situaciji kako ćemo reagirati. I vrlo vjerovatno, sad ono ne smije iznositi, ali već se nazire, recimo ATP je dao izjavu, sada ću uskoro i VTA, u kojem su tražili da revidiraju tu odluku. Jer da to nije ni sportski, ni humano, da jedan sportaš se stavlja u situaciju za koju nije kriv. Pogotovo su stavili individualnu osobu, imenom i prezimenom, i rekli su možeš nastupiti ako ćeš reći da nisi za Putina. Znači, oni su stavili tog individualca da izloži svoj život, potencijalno ili tko zna što, svoje postojanje, svoju osobnost, da bi on igrao na nekom turniru, zaradio neke poene i zaradio neku lovu. To je naputak vlade, to je ono što, recimo, kako vlade čine, pa to se prenosi na tvrtke, na kompanije, pa onda to prenosi dalje na društvo, pa se prenosi na susjede, i vraćamo se, tu vidim po govoru da smo svi iz Dalmacije, na situaciju, i slažem se da nije prije isto bilo puno bolje, ali u nekom se momentu treba promijeniti ta društvena odgovornost, jer ti nećeš svoj zid pomaknuti, ne znam, metar da bi cesta mogla proći. Ovo što to pokazuje, što pokazuje? Da milion ljudi se odselilo iz Hrvatske, a nama je nikad bolji turizam u Splitu, nikad više toga nije bilo, ljudi imaju i bolja vozila, i bolje se hrane, i restorani, i evo, poskupila benzina, ja vozim gužva na cesti, mislim se kako, odakle, di, ali situacija ide do neke granice kada pukne. Opet gledamo situaciju, sad smo spomenuli tu Ukrajinu i imamo inflaciju. Znači, ja mislim da je i pandemija, i rat u Ukrajini, i inflacija, da je sve povezano i da će se ta situacija nastavljati, jer, evo, konkretno, ja ću reći opet na osobnom primjeru, jer VTA ima sjedište u SAD-u, kod kupovine dolara ove godine za cjelokupne te troškove prema VTA organizaciji, mi smo u 2 dana izgubili značajna sredstva. Evo, recimo, ne znam, 150.000 kuna u toj transakciji, koja je nama za mali turnir, za naći sponzora za taj iznos u Hrvatskoj, to je muka, zaista moraš ono raditi intenzivno na tome.
A desilo se preko noći kada je započeo rat i onda vidiš što se događa s dolarom i eurom. I procjene su da će do kraja ove godine, znači mi ulazimo, spomenuo se ulazak u eurozonu, mi ulazimo u eurozonu, ja sam definitivno pro Europske unije iz niza razloga i iz posla kojim se bavim, mislim da je to super, ali Europska unija je u ovoj pandemiji također otkrila svoje nedostatke. Pa desio se nešto netom prije Brexit, sada imamo situaciju da najsporije odluke se donose u Europskoj uniji zbog jednostavno takvog sustava. Što će se desiti sa pojedinim zemljama, članicama koje imaju još uvijek pravo da donose odluke, ne znamo, ali što će se desiti sa našom zajedničkom valutom i ono što se dešava. Da u kontinuitetu ona pada, nisam siguran da li su to možda najniže grane do sada eura, to ne znam, ali znam da u odnosu na dolar, da će doći na situaciju 1-1 ili čak neki analitičari, makroekonomisti predviđaju da bi do kraja godine, početka iduće, moglo doći da ti treba, ne znam, 1,02 eura za 1 dolar. Znači, a dolar bude snažnija valuta od eura. A mi ulazimo točno u tom trenutku u eurozonu. Kako će to utjecati na nas, znači, ne znam. Ali mislim da i Europska unija će morati donijeti neke povijesne odluke da se događa na svim sustavima. Ja ne mogu reći za druge, ali evo za sport. Morat će i tenis, znači sigurno, povijesne odluke, da li će se ujediniti muški i ženski tenis. Spominje se taj gender equality, spominje se environmental sustainability. Da li će doći do toga, da li će doći do situacije da će se cijela ta priča raspast, da li će također Europska unija se ujediniti potpuno, znači centralizirati na neki način više, ili će ići ka svome raspadu zbog cijelih ovih situacija, nisam siguran, ali ono što možemo vidjeti da, nažalost, ovaj rat će potrajati, da opet ko najviše ispašta, da bogatstvo raste, ja pokazalo se nedavno, baš sam čitao, možda čak i na indeksu ili negdje, da neke podatke koje kod nas još toliko ne piše, ali po svjetskim nekim parametrima pokazalo je da Rusija zaradila, jer je porast cijena nafte i plina, imaju one zalihe nikla i koje podigla se jednostavno cijena na svjetskom tržištu. I sad su to sve neki parametri koji nama se ne prezentiraju i na koje mi ne možemo utjecati, ali događa se da sad te strukture stavljaju individualce, evo na primjeru sad Wimbledon i tih tenisača, u centar da oni moraš pratiti tu politiku, moraš sve manje te ljudske slobode. Jer ne možeš imati slobodu i zbog, znači, i social media i na LinkedInu objaviti nešto sad što se ne slaže s nekim parametrima države u kojoj bivaš. Ti si odmah možeš zaboraviti. I sad sve to skupa bez obzira na novac, a novac, ja vjerujem da je bar to da smo pokazali da nikoga nije usrećio. S njim možeš kupiti nešto, može ti olakšati zasigurno život, ali da će ti onu neku ljudsku zadovoljstvo neće. Ponovno ću se vratiti na prijašnju temu, evo, skupljači loptici. Sad organiziram event u malom mjestu, sada ne imenujemo, ne bi htjeli raditi lošu reklamu nekome, ali imate situaciju da djeca dolaze i roditelji trebaju, znači, tjedan dana volontirati, skupljati te loptice i sad uzmemo iz turističkog mjesta gdje ljudi iznajmljuju apartmane, gdje zarađuju ili gdje dobro žive. I ta djeca, roditelji da kažu, sendvič mi ne valja, ovdje mi nije dobra salama, kakva je to majica, koje je ovo marke, šta je ovo, ovo ne valja ništa. I ne pošalje dijete sutra, kaže, neće on meni u toj majici šetati. A radi se o malom, recimo, neko će, ne znam, bilo to težačkom ili ribarskom mjestu, da sad ne idem, ali to se događa. Ali onda, recimo, mi smo otvorili, uzeli smo skupljače obitelji iz cijele Hrvatske, iz nekih mjesta, pa bilo iz Hercegovine, iz Slavonije, i djeca dođu, bude im odmor, super zabavno. I onda dođu, recimo, određene osobe i napada mene kao organizator, kaže, ovo vidiš, ne uzima našu djecu tu iz mjesta, nego dovodi djecu okolo. I to, gdje to ide? To su ljudi od 50. godina koji trebaju postaviti neke kriterije, a još ću se konkretno na sport i vratiti, jer moram priznati da sport je tu onako lagan, on je nebitan kod nekih, ajmo reći, ovih sad situacija, bilo inflacija, ekonomija i ovo. Ali se jako vidi i brzo odraz svega toga. Tu se vidi, jer onako marketinški je zanimljiv i medijima i svima to jako brzo odjekne. I imate situaciju da
evo u hrvatskom sportu, bilo nacionalni savez, evo kao što je sada Wimbledon gdje je nacionalni savez, utjecaj politike, glasanje. I ja jednom sam sudjelovao na jednoj skupštini i gledao sam ovi kako ljudi glasaju. I kad vi vidite da kod nas, znači nije interes čak niti, to su tako mali i minorni interesi, da li će neko pojist pola kila janjetine s nekim i ono, i da mi živimo danas u takvom društvu i sad dolazimo do te ekonomska perspektiva općeg dobra. Na koji način, i mi smo sigurno svi ovdje optimisti, jer zato sudjelujemo i tražimo neka zajedničko brainstorming, neka rješenja, ali kako, evo to mene zanimalo, i tu malo sam, nažalost, evo možda sam pretjerano eksponiran bio zbog prirode posla tome, kako Hrvatska, koju mi smo daleko od ovoga, baš super podatak, smo to za SAD, i u Luksemburgu sam recimo živio 3 godine, koji opet imaju svoje neke prednosti i mane, u Hrvatskoj dođeš i vidiš situaciju da jednostavno ljudi u piku, u 40-ima, 50-ima, ne mogu postaviti kriterije koji će se oni sami držati i onda sad očekuju da će sad, ne znam, mladi ljudi pratiti. I onda normalno mlada ekipa gleda, uči, vidi, ne znam, što vidi, vidi ako će neko zalipiti 100 eura na harmoniku ili vidi ono što vidiš pa kopiraš pa misliš to je uspjeh. I jednostavno tu sam pesimistan. Ja isto mislim, meni osobno je bolje sada nego prije 5 godina u Hrvatskoj. Ali vidim opet situaciju da neka društvena situacija da ide dobro i da recimo kad sam išao kao student to u SAD, od nas 10 koji su bili tamo, bilo ih je tada većinom iz Slavonije, bilo je par nas iz Dalmacije, od nas 10 samo 2 trenutačno sada u Hrvatskoj. 8 ih je ostalo živjeti vanka, a nama je situacija stvarno išla gore i gore. I sad što će se desiti kada ova inflacija učini svoje, učinit će, a ne kao inflacija, nego cjelokupni jednostavno moment, da li će naše plaće uspjeti to pokriti, ljudi još uvijek troše neke svoje resurse. Mene zanima i ova sezona koja je dobro, ima dobre najave, ali je činjenica prošle sezone da su ljudi trošili iznimno, jer su bili zatvoreni, lockdown, to se trošilo super, cijene su se dizale. I sad, da li nama cijena, bilo je u novinama cijena te kave na Splitskoj rivi zaista prati kvalitetom. Ja kažem, Splitska riva je super, preljepa i Dioklecijanova palača, ali ok ako je takva cijena, ali dajmo vidjeti da li je usluga naša, da li kvaliteta prati, ili zato jer mi kažem, evo, to tako vrijedi. I sad, to su neke naše boljke koje ja mislim da će nas stvoriti više štete nego koristi, jer imamo u našem mentalitetu, ne znam iz kojih razloga, evo možda 2 kolega koji možda čak i više tu materiju proučavaju, bi mogli dati neki bolji odgovor, ali što je to u našem mentalitetu, da nas je dovelo da imamo edukaciju koja polazi od roditelja uvijek ka djeci, da imaš, uzmi sinko, bolje 100 eura sada nego 10.000 eura za 10 godina. I to kao da su nam Turci u klisu još uvijek i sutra će ti skinit glavu i moraš sad pojesti. Evo jednostavno, možda je to ima veze, ne znam. Inače, to je jedan test djece koji rade, baš kod financijskog opismenjavanja djece, što se pokazalo da je u biti financijsko opismenjavanje funkcionira najbolje kod djece. Što su ljudi stariji, to financijsko opismenjavanje spori. Ljudi su već ono, imaju neke svoje navike, svoje percepcije i teško je to promijeniti. Kod djece najbolje financijsko opismenjavanje funkcionira. Ali ova stvar, ima jedan eksperiment sa djecom gdje mu kažu možeš pojesti jedan kolačić sad ili 2 kolačića za pola sata. I sad djeca, pokazali su kasnije kad su gledali djecu kroz život, djeca koja su birala 2 kolačića poslije pola sata, a ne jedan kolačić sad, su puno bolje prolazila i financijski i na drugi način u životu, nego ona koja je svirala instant zadovoljstvo, sad ću ja to uzeti, a ne duplo za pola sata. I to je jedan prikaz toga problema, da mi još funkcioniramo kao ta neuspješna, pod navodnike, djeca, tako funkcioniramo kao cijelo društvo. Rađe ću sad 100 eura, nego za 10 godina 100.000 eura. I to je sasvim kriva percepcija koja utječe na puno više toga, među ostalom i na to je pokazatelj financijske nepismenosti. Ja. Evo sada, vi koji ste tu prisutni, ako imate kakvo pitanje, ja bih vas samo zamolio za neke završne misli svak po minutu možda. Jesmo li dobro društvo i očekuje li nas svjetla budućnost? Financijski, ekonomski.
Neću dužiti, ali ću krenuti od početka. otac ekonomije danas, Adam Smith, je u vrijeme dok je bio živ, prvo i primarno bio filozof morala. Njegova ekonomska misao na kojoj mi danas gradimo sve ekonomske škole, ne samo onu koju ja zastupam, je razmišljanje o moralu. Tako da krivo je gledanje da u ekonomiji nema morala. Ekonomiji ima morala iz samih njenih temelja. Pitanje sad drugo, jel idemo na bolje? Zavisi kako gledamo. Ako idemo prema nekim objektivnim kriterijima, materijalnima, a materijalni su povezani sa duhovnima na kraju krajeva, ako ima manje, ljudi dulje žive, ima manje, ne znam, smrti djece okolo vas, bolje se osjećate i duhovno i to je objektivno i moralno bolje i materijalno bolje. Ti napreduju strašno, pogotovo zadnjih 50-100 godina, svijet je stvarno napredovao daleko u pozitivnom smislu i stvarno danas, zadnjih 10-20 godina, je objektivno najbolje razdoblje u povijesti ljudskog roda. To ne znači da je sve idealno, ni da smo mi sada sve, da je rat ljubav i da svi se vole i svi se poštuju, svi su jako moralni, nema problema. Ima problema, problema će biti uvijek. Međutim, dobra vijest je da ih rješavamo. Rješavamo ih među ostalim na ove načine, da o njima promišljamo i da na neki način potičemo ljude da o njima razmišljaju, ali u tome za razmišljanju ne treba biti pretjerano pesimist i reći aha, nama ide loše, pa ajde probat ćemo nešto napraviti. Ide nam dobro, treba nam ići bolje, trebamo raditi na tome da nam ide bolje. Dosegli smo taj neki stupanj materijalnog blagostanja, pa možemo sada gledati i na to duhovno i drugo blagostanje. Lakše je, ima dobra izreka, kaže se da lakše će bogataš kroz kroz ušicu igle. Ja mislim da je to radi toga što bogataš ima puno više iskušenja. Siromašan se ne može prejest, ne može se napit, ne može živjeti u obilju. Bogataš može, on ima puno više iskušenja i s te strane njemu teže biti moralna osoba. Jel? Mi smo postali taj bogataš i nama je danas puno teže ostati moralan nego što je to bilo prije, ne znam, nekih 50 godina kad nismo imali uopće mogućnosti biti u tim nekim stvarima nemoralni. Jel? Dokazano je, čak i empirijski, da povjerenje, na primjer, među ljudima je dobro i za materijalno blagostanje, tako da postoji utjecaj, među utjecaj tih materijalnih i duhovnih, moralnih kriterija i naravno uvijek pitanje kako ih uskladiti, kako da jedno prati drugo. Evo. Ali kažem, ne ide nam loš, dapače, ide nam dobro, treba ići još bolje i naravno trebamo raditi na tome da bude još bolje. Ide nam dobro. U kojem segmentu, u kojoj perspektivi, evo, takli smo već više puta da smo materijalno rastemo, idemo bolje, međutim, evo, na duhovno-moralnoj snazi, odnosno perspektivi, strani se srozavamo. To je strašno opipljivo koliko ko to evo, vidi, hoće vidjeti, diskutabilno je sada. Međutim, mislim da se i takako trebamo posvetiti tom pristupu i spustiti se do individue, do osobe koja i takako mora raditi na sebi. Znači, ne pratiti ono što uporno mi radimo i Hrvati i dosta zemalja, da slijedimo zapad, slijedimo globalno, slijedimo nešto što želimo, odnosno moramo biti jer su oni takvi, ne moramo, ne trebamo, dapače, bojimo se biti svoji. Ali upravo je to na čemu trebamo raditi. Ako želimo biti Božji, time onda želimo biti svoji. Moramo, evo, i mi kroz franjenu ekonomiju, ali i općenito moramo se to uvući u naše institucije, da počnemo briniti za ono što je osoba, što ona ima, koje talente ima i kako ih treba implementirati u ovaj svijet, u ovo društvo, da bi i opće dobro, daj Bože, na kraju bilo opipljivo, odnosno da bi bili svjesni općeg dobra je da bi ulagali u njega. Tako da, evo, fokus svakako trebamo stavljati na osobu, na individu, počevši od djece, kako je kolega rekao, financijska pismenost je izvrsno moguća s djecom, sa srednjoškolcima, studentima također, a sa starijima je jako teška.
što sam bila spomenula malo prije, za starije ide ovaj korektivni pristup, a za mlade i djecu preventivni. Tako da evo, na tome silno treba raditi, da bi evo, koliko toliko ta naša stopa financijske pismenosti porasla, a jako, nažalost, niska u našoj Hrvatskoj, nije ni u svijetu vele bolje, ali evo, nažalost smo ispod, te, ova, ispod razine. Tako da evo, posvetiti se individu koja je temelj obitelji, posvetiti se obitelji, rastu u životu njihovog života, znači te male zajednice koja na kraju može biti evo sol i kvasac za ostatak društva. Pa evo, ja bih se složio, u biti teško je nakon onako dvije, stvarno su bili koncizni, jasni i ovi nešto kazati pametno, ali hvala evo što ste me pozvali i primili da sudjelujem, stvarno je tema aktualna. Ja također sam ono po prirodi, evo poznajemo se dugo godina, inače od srednje škole, evo, ja i Bruno, i ono, zaista sam optimist, ali jedino, evo, htio bi lokalno misliti ovdje na Hrvatsku. Znači, globalno mislim da svijet zaista je u napretku i da će se svijet pobrinuti nekako za sebe i priroda će učiniti svoje. Na globalnoj razini me strah samo to, jedne stvari, jer pokazalo se evo sada, nažalost, nedavno svojim ratom, da je jako krhka ta sigurnost i blagostanje u kojem se nalazimo i da preko noći se možeš naći u situaciji da zaista nemaš niti odjeće, niti osnovne parametre te sigurnosti, krova nad glavom i života, i da se to doslovce može jednom potezom olovke i nekim previranjem koji su uzrokovani ovim stvarima koje smo spomenuli u današnjim razgovorima, i redistribucija svjetskog bogatstva i pozicioniranje novih svjetskih velesila, odnos istoka i zapada i sve to skupa, ali da čovjek pojedinac i da svo to napredak da se u trenutku može preokrenuti i da se ne dogodi neka situacija koja će eskalirati u, ne daj Bože, već sada u tragičnu situaciju, jedan svjetski rat, jer evo, recimo, možemo vidjeti da u turizmu koji nas sada čeka, da ljudi percipiraju i dolazak u Hrvatsku kao dolazak u Europu, tu se vodi neki rat. Te stvari su neke na globalnoj razini, što ja nadam se da će se naći neko rješenje. Mislim da ovo što je Katolička crkva započela, prije svega Papa Franjo, sa ovom idejom tog kapitalizma s ljudskim licem, da je jako važno, da je super moment za tako nešto, da svijet također ide u tom smjeru i da treba sadržaja tu. A na lokalnoj razini sam, mislim, optimističan, mislim da će nama u Kaštelima popiti kavu za dvije godine biti još ljepše i da će ona izgledati još bolje, skuplje, ali da će nam biti zadovoljstvo, da ćemo moći pozvati bez srama naših prijatelja da se pridruže, da će to biti lijepo i uredno. Ali me strah toga da Hrvatska nestaje i da na nama je da nešto promijenimo, sada smo svi u tim godinama, da damo neki svoj doprinos, ali evo, spominje se da imamo milijun umirovljenika, a nas je sada, ne znam, 3,67 miliona i toga, evo, jedino taj podatak me na neki način stavlja u taj pesimizam. I činjenica da je taj podatak i ta objava prošla potpuno nezapaženo i da niti javnost, niti ljudi koji su odgovorni o tome ne trese se, ne paničari se. Mislim da je panika i revolucije i radikalne stvari kod takvih nekih situacija. Radi se ipak o jednoj naciji koja je prošla puno toga, koja ima blagodati zaista i klime i svega. I ja bih volio da bude mnogo ovakvih rasprava, da bude puno više ljudi, a da bi bilo, brojke moraju biti, jer neće se svakome svidjeti, niti ja, niti Branimir možda, niti ovo, ali od milijon ljudi lakše ćemo dobiti tu neku populaciju. I evo, to mislim da moramo riješiti, pa makar da nađemo neka ekonomska rješenja ili porezna, još bolje, možda da postanemo porezno privlačniji. Sad koliko je to moguće unutar Europske unije nisam siguran, ali da nam dođu možda i ljudi iz inostranstva da se presele, što se događa sada u manjem obujmu, ali da prepoznaju ta kvalitet života i da se oni na neki način, da dođemo, daj Bože, u jednom situaciju kao što su Amerikanci, kad smo i već spominjali u pozitivnom kontekstu,
nakon što dođe neko dva tjedna u Ameriku iz Meksika, mašu američkim zastavama, da Bože da tako se desi, da mašu hrvatskim zastavama, da stvorimo takve uvjete i da to bude tako. Turistički i ostane. Daj Bože, i da neko ode odgaju djecu, neka ide u školu i neka to radi, neka se vrti i troši i da ja imam što više ljudi na eventu, neka Brani ima što više razloga za pisanje, proučavanje, da nas educira, neka čas ima što više materijala za obradu, da ti ljudi budu što kvalitetniji u životu i evo kažem, ima i pozitivnih pomaka, čak evo, nedavno sam razgovarao prije par dana sa prijateljem iz Amerike koji ne bih rekao ateista, ali moram reći čovjek koji je IT stručnjak i ima jedan IPO svoje tvrtke, vrlo rano živio 10 godina u Hrvatskoj, sad se zbog pandemije i svoje politike oko cijepljenja vratio kući i rekao mi je da on sam se okrenio, ajmo reći, nekako vjeri i katoličkoj crkvi, da gleda ono, razgovarao i da je ogroman porast. Recimo, ljudi, znači ljudi traže rješenja, može se nešto napraviti, samo moramo pogoditi evo, i naći pravo usmjerenje i da se prepozna, recimo, šta bi volio da se u Hrvatskoj dogodi, jedna društvena promjena, da ljudi kada vide recimo neke mlade, uspješne ljude, bilo koga ili neko recimo kad čita neki tekst, da možda se ne složi sa tekstom koji je Brani napisao, da kaže ono, bravo i da respektira, da to je trud koji je uložen i da respektira to, da kaže, super, ne slažem se s jednim poštovanjem, s jednom dozom i divljenja prema radu kojeg je neko uložio i to će stvoriti tek onda jedan ambijent u kojem će se, u kojem ćemo mi moći opušteno kazati i reći, evo, idemo napred. To je jedan strukturalni problem s kojim ćemo se baviti na nekim sljedećim događajima. Hvala vam svima na sudjelovanju, a nama sad slijedi i predavanje Kristijana.